Noć je u Zenici bilo napeto i uzbudljivo. Nogometaši Veleža osvojili su Kup Bosne i Hercegovine pobjedom nad Sarajevom rezultatom 4:3 nakon penala. Regularni dio utakmice završen je bez golova, a nakon boljeg izvođenja penala uslijedilo je veliko slavlje rođenih. Osim osvojenog trofeja, pobjedom su izborili Evropu, što je bio jedan od ciljeva prije početka sezone. Finale Kupa Bosne i Hercegovine odigrano je na Bilinom polju u Zenici, a navijači na obje strane, kojih je bilo približno 10.000, napravili su pravi spektakl. Iako je Sarajevo imalo više od igre i izglednije šanse, regularni tok meča završen je bez golova. Na kraju se bolje snašla ekipa Veleža, koja je rezultatom 4:3 savladala Bordo tim i osvojila trofej. Penal seriju mnogi porede sa Lutrijom. Nisu lutrija, vjerujte, vježbali smo ovo sve, znači mi smo penale vježbali već četiri zadnja treninga od utakmice sa činim se Rudar Prijedorom još kući, i poslije te utakmice htjeli smo da vježbamo, da se pripremamo. Evo, dva najveća uspjeha Veleža su došla nakon 11 teraca i u Atini i danas. Mi još uvijek nismo svesni, ovaj klub je dosta propatio u prošlom vremenu, kako klub, tako i navijači, ali evo, hvala Bogu, prošle godine Evropa, leto zapamćene, ovo godine evo i pehar. Presreći smo, ali nismo još sve što smo uradili. Među strijelcima u penal seriji bio i Haris Ovčina, o čijoj se budućnosti dugo govorilo. Haris je na kraju ostao u Mostaru, te sa svojim timom okusio slast ove pobjede. Meni je najdraže i prije toga i par puta, i dok smo igrali nižu ligu, trebao se tako ići, i uvijek kad odlučimo da ostanem ili se nešto desi da ostanem, na kraju se isplati i uvijek napravimo neko evo fino čudo kao što smo i ovo danas. Ipak, apsolutni junak mostarskih rođenih bio je golman Slaviša Bogdanović, koji je u igru ušao u 90. minuti, te odbranio dva penala. Ne vidim sebe uopšte koji junaka, pa mi smo svi rade junaci, znači prvo od nas igrača do stručnog štaba koji je pripremio utakmicu, koji je pripremio imena za penale, od navijača koji su nam podrška konstantno, znači, evo, desilo se, na primjer, prošle sedmice sam ja baš u derbiju napravio grešku, jer sam dobio stvarno 90% ljudi podršku i sve, ja im se zahvaljujem ovim putem i oni vjeruju u mene, ja sam im to vratio. Za Velež je to prvi trofej nakon dugih 36 godina čekanja. Rođeni su 1986. godine osvojili Kup Jugoslavije. Ovom pobjedom igrači Veleža su se domogli toliko željenog mjesta u kvalifikacijama za evropska takmičenja, a koliko im znači ovaj podvig najbolje pokazuje atmosfera u mix zoni nakon same utakmice.